U starim dobrim vremenima gosti su se dočekivali zdravicama, a oni su odgovarali istom mjerom. Pa je večeras s nama zdravičar Maksim Filipović da ovoj večeri podari notu prošlosti, ali i budućnosti, jer prijateljstvo i nebo nemaju granice. Maksime, izvolite. Dobro veče, Sarajevo grade, grade sreće, ljubavi i nade. Dobro veče, Crna Goro moja, kolijevko narodnih heroja. Nek noć ova bude za pamćenje, da širimo ljubav i poštenje. U iskrenoj ljubavi i želji pozdravljam vas, dragi prijatelji. Što nam vazda ruke raširite i bratski s nama podijelite radost našeg dana državnosti, što je simbol viteške prošlosti Crne Gore, domovine naše, gdje se slavna sloboda kovaše. Od Crne vam Gore pozdrav leti, na pjesnika slavnog da nas četi, to je melem što duše liječi i njegove besmrtne riječi. Svi su ljudi na svijetu braća, to je vjera prava i najkraća. Tako zdravi ljudski razum shvaća. Nek ljepota i miris ljiljana napaja vam duše svakog dana. To je simbol bosanske nacije i najbolje reprezentacije. Koji smjelo pokazaše svima kako da se voli domovina. Sa njima će u vrijeme novo zmaj od Bosne lećeti ponovo. Svi da ste mi zdravi i veseli, to vam Maksim Filipović želi. Od Grmeča do Jadranskog mora, neka nam je vječna Bosna, neka nam je vječna Crna Gora. Uzdravlje, živjeli! Hvala vam, Maksime.